Dobra večer. Jutro je u unutrašnjosti bilo manje svježije od jučerašnjeg. Najniža jutarnja temperatura bila je barem 1 do 2 stupnja viša nego jučer. Sutra na kopnu još malo toplije tijekom noći i jutra, jer će u prvom dijelu petka nerijetko biti umjereno i pretežno oblačno uz kišu, posebice u sjeverozapadnim i središnjim predjelima. Na moru, ali i na istoku Hrvatske i dalje će prevladavati sunčano. U polju malo povišenog tlaka, ispred ovog frontalnog sustava, pritjecat će nam i dalje topao, ali vlažniji zrak, posebice u zapadne krajeve. Posljednji će dan kolovoza u istočnoj Hrvatskoj tako još biti uglavnom sunčan te vrlo topao i vruć, uz najvišu temperaturu od 28 do 30 stupnjeva. Ujutro ponegdje može biti kratkotrajne magle, a tijekom noći i jutra uz više oblaka u zapadnoj Slavoniji, mjestimične kiše ili pokojeg pljuska. Vjetar će biti većinom slab, samo ponegdje umjeren sjeveroistočni, kao i u središnjim krajevima u kojima će u noći i prije podne biti umjereno i znatno oblačno, mjestimice s kišom, moguće i grmljavinom. Zatim od sredine dana sunčanije, ali još ponegdje uz mogućnost za pokoj pljusak. Najniža jutarnja temperatura predviđa se od 14 do 18, a najviša dnevna bit će između 23 i 27 stupnjeva. Malo manje toplo nego danas očekuje se i u Gorju te na sjevernom Jadranu. Pritom će poslije podne ponegdje uz jači razvoj oblaka biti povećana vjerojatnost za pljuskove i grmljavinu, na koje treba računati osobito navečer i u noći kada će se i jače naoblačiti. Puhat će na moru slaba i umjerena, u noći i ujutro podnovelebita i jaka bura, a danju jugoistočnjak i istočnjak. Na srednjem Jadranu od sredine dana bit će jugozapadnjaka, pri čemu će more biti mirno i malo valovito. Prevladavat će uz to sunčano, samo rijetko u Zagorju uz mogućnost za pokoj i pljusak. Najviša dnevna temperatura očekuje se od 28 do 31 stupanj, a na krajnjem jugu ponegdje može biti i do 32. I na ovom dijelu Jadrana bit će pretežno sunčano uz slab do umjeren jugoistočni i južni, uz obalu od sredine dana većinom jugozapadni vjetar. More će ondje i dalje biti najtoplije s temperaturom od 25 do 27 stupnjeva. Od subote na kopnu oblačnije s povremenom kišom, uglavnom u dane vikenda praćenom grmljavinom. Pritom mjestimice može biti obilnije kiše, poglavito na zapadu zemlje. Temperatura zraka malo će se sniziti, najkasnije na istoku, tek u ponedjeljak. I na Jadranu će prvi dani rujna biti promjenjivi s povremenom kišom te malo manje topli. U dane vikenda može biti lokalnih nevera uz veću količinu oborine, u subotu na sjeveru, a u nedjelju u Dalmaciji. Puhat će jugoistočnjak, početkom tjedna pak sjeverozapadnjak i bura. Početak rujna dakle donosi promjenu vremena. Predviđa se promjenjivost s povremenom kišom koja u nekim predjelima može biti obilnija, ponajprije na zapadu, u unutrašnjosti te na sjevernom Jadranu, a u nedjelju i ponegdje u Dalmaciji gdje se očekuju nevere. Srdačan pozdrav!